15 godina uspješnog rada iza njih, 15 godina kulturno-zabavne manifestacije, 15 godina predstavljanja pred publikom Bosne i Hercegovine, Hrvatske, regije i svijeta, 15 godina predstavljanja ponosa Širokog Brijega. Pred nama Zdenko Damjanović, predsjednik i jedan organizatora i pokretača Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Blaćani iz Biogradca. Pa Zdena, lijep pozdrav. Reci nam kako je sve to krenulo. Lijep pozdrav tebi prijatelju i drago sresti. Naročito u okolnostima kad zajedno možemo kavu u miru popiti. Baš kažem u miru, a ne u ratu. I svim našim gledateljima ovog prelijepog portala koji prate prave vijesti, što ja kažem, istinite informacije. Pa i ovih 15 godina koje si upravo napomenuo, krenulo je prije 15 godina. Znači svaku godinu idemo malo korak unaprijed, stepenica gore, ne dolje. Unatoč evo što naši ljudi su primorani otići malo i u neke druge zemlje, trbuho za kruhom. A mi ovi što ostajemo na našim prostorima, evo, trudimo se očuvati, sačuvati ono što su nam naši stari ostavili. To nam je obaveza i poziv neki evo, na ovoj zemlji. Reci nam Zdenko, kako je sve krenulo, kako je došlo uopće do organizacije ovog kulturnog društva? Prije 15 godina, kad se vrati čovjek unatrag, sa troduplo manje znanja, ali puno i stvari, evo, iste jačine volje. I moram tu spomenuti veliku snagu su mi dali tadašnji župnici naši, fra Valentin Vukoja i fra Luka Zorić. To je njihova bila ideja, inicijativa da se to pokrene našim prostorima, našoj župi. Župi Ljuti Dolac, znači zaštitnik Sveti Jure, našeg sela Biogradca i Svetana, naše župe. Da imamo našim prostorom jednu tradiciju, kulturu. Narod bez kulture nije narod. A svaki ima neki svoj poziv, ja kažem. Neko za ovo, neko za ono. Ja sam sebe pronašao u pjesmi, to inače polazi iz kuće. Cijela obitelj mi je u pjesmi, u kolu, u sviranju. I evo, kao samouk, što tiče glazbenog dijela, naučio sam nekoliko tradicijskih instrumenata svirati. Uvijek bio pokretač kola u svatovima, dok nisam počeo svirati u tadašnjoj Fortuni, davnih godina. Znači, kad sam morao ja drugima svirati, kad nisam mogao više biti u kolu. I onda kreće domovinski rat, bilo kako bilo, hvala Bogu, evo, ostalo se živo. I tad sam ostio 2003. kad sam nekako izišao nakon 12 godina iz hrvatske tradicijske uniforme HVO-a, da nešto napravim za svoje selo, jer sam namjeravao ostati na tim prostorima, evo što sam i obećao to prije 15 godina, činjenica da sam tu pred vama. Toliko naše mladosti da ne zaluta, odluta, da nam se ne ugura neka tuđa kultura, jer nije više rat oružjem, sad je rat riječima, politikom. I jednostavno taj svoj poziv osjetio sam da usmjerim, eto, i za zagovor svojih župnika, da se dam u kulturu. Sprije da nisam imao puno nekog znanja, osim karen srca i volje. Otvore mi se mogućnosti školovanja, ali tek tad, kad mi se priključi cijela župa, znači sprije da nas je bila mala nekolicina, i prije 15 godina, jedan mali dio Biogračana, međutim, kad su vidjeli šta je to, u što se to kreće, svaki željan, pjesma liječi sve. Malo sam se pripao ljudi, jer je bilo jako puno odaziv. Škola nam je postala tjesna. Inače je velika u Biogradcima škola Osmoljetka. Međutim, naše probe su postale tjesne. I jednostavno, evo, otvara mi se mogućnost školovanja u Crkvenici, Hrvatska škola folklora, gdje su nas školali najbolji profesori Ansabla Lado, na čelu sa profesorom Andrijom Ivančanom. Evo, ovim putem ga pozdravljam i zahvaljujem se javno što me naučio i folklornoj disciplini, koreografijama, kako voditi društvo, kako opstati danas. Mnoge generacije se to izmijenjale kroz 15 godina, to se vidi danas na mojim članovima koji su uz mene, njih 50-ak. Sad učim generacije, a prije 15 godina sam učio njihove mame. Sad su se te generacije poženile, udale, izrodile su djecu,
E sad ja opet dočekivam djecu tih generacija, znači sve je to ista škola. Da li je ostao itko u ekipi od stare generacije? Evo, nažalost, što se tiče plesačkog dijela, sve je nova garnitura, ljudi, mi to moderno kažemo. Jedino što je ostalo, ostale su naše bakice. To su žene koje su zajedno čuvale krave, zajedno komešale kukuruz, zajedno na prelima bile u svoje vrijeme. Znači, i rodbinske su vezane, tu je i moja mama, evo, pozdravljam ovim putem. Njene dvije sestre, znači moje dvije tetke, tu mi je ujna, znači manje više obiteljski vezano, 8 žena drži tu ostupnicu Blaćana. Bili smo, evo, prikazali se i lijepom našom u Širokom Brijegu, mostovi kulture, kad su bili, pa kad su zapjevali, kad te neko za Široki pita, ti mu kaži, to je centar svita. Evo, poznati smo po tom stihu, znači uvijek ga promoviramo gdje god došli, naš Biograd je naš grad Široki Brijeg. I evo, kažem, 15 godina mogu pričati jako puno. Ono što sam naučio u školi folklora, Hrvatskoj školi folklora, nastojao sam dosta prenijeti znanja na naše folkloraše, pa sam onda krenio po Širokom Brijegu raditi kao koreograf u našim mnogo ovdje domaćih društava, ali se ja više bazirao na svoje društvo i na naše Blaćansko silo. Znači, 2004. je osnovano, 10.5., 10. svibnja, a 5.10. smo dobili pečat, potvrdu da smo regularni, da smo službeno Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo. I već nakon, evo, 5. mjesecu naši prvi proba, već nakon 3 mjeseca mi smo bili spremni, to je bio srce, ponos, to je nosio adrenalin, isto kao što danas sve mlade naše nogometaše, koji su se formili, evo i njih ću kasnije malo spomenuti. I već smo bili spremni sa prvim nastupom u Tomislavgradu, dani Nikole Tavelića, nakon 3 mjeseca. To moram zapamtiti, taj datum. Znači, to je nešto što te je nosilo i nosi me još uvijek. A bude padova kroz 15 godina, čovjek u dojedani malo. Pa te malo počnu prozivati ovi sa strane, zavidni ljudi, ljubomorni ljudi. Pa iz neki drugi što ne prate ovu tradiciju, pa i nije jasno na koji ja način funkcioniram. Znači, u članarne nemamo nikakve, ništa od djece ne tražimo. Samo tražimo red, rad, disciplinu. I naravno, zahvalim se i evo našem načelniku koji on omogući da putujemo sa prevozom. Znači, ne dobivam nikakve novce na ruke, mnogi ljudi misle da mi imamo nekakve tamo zalihe i to. I već kao 2004. ozbiljno društvo, pa, kad putujemo negdje, onda te ljudi ugoste, pa smo smatrali napraviti jednu manifestaciju da i mi možemo ugostiti naše prijatelje koje pozovemo sa strane, da bi mi negdje otputovali. I eto, 2005. napravimo prvo silo, ali u nas je dvorani u školi. Kaže, mladi, neiskusni, nismo znali na što to izlazi. Međutim, ta 2005. Dušili smo se unutra, tolika je bila masa ljudi, nije mogla sva stati. Mene je stvarno žao i tad sam obećao javno 2005. da ćemo Blaćansko silo premjestiti na otvorenu scenu. I evo, 15 godina, sad 13.7. obilježit ćemo 15 godina našega rada, a 12. po redu Blaćansko silo, gdje bude 1000 ljudi, što mi kažemo, oko šale. Jer naše Blaćansko silo žele posjetiti svi ljudi okolo mjesta. Imamo dobar ambijent, imamo dobre tribine, dobru preglednost, imamo dobar osvjetljen teren, iza leđa nam stoji prelijepa osmoljetka škola koja nam je uvijek na raspolaganju. Pa evo, i hvala ravnatelju i ovome sadašnjem Stanki Miličeviću i dosadašnjim ravnateljima koji su nam ustupili te prostore da koristimo za preslačenje društava, pa i za objede domjenke. Svake godine nam se malo i priredi kiše pa nas uplaši. Šta će to, kako će, evo, dadne dragi Bog opet taj dan osvježi vrijeme, padne malo kiše, ali u slučaju, ne daj Bože, da se to dogodi, imamo školu na raspolaganju. I evo, odlučili smo ove godine 15. naš rođendan obilježiti, proslaviti na najbolji način kako to Blaćani rade. Naravno, jako puno društava je zvalo i nažalost ne možemo ih primiti na našu manifestaciju,
jer već imamo 11 hrvatsko-kulturno-umetničkih društava. Ok, Zdenko, vratit ćemo se kulturno-umetničkim društvima malo kasnije, samo trebamo napomenuti da dan ranije, prije 15. godišnjice, imat ćete i malonogometni turnir. To je prvi put u povijesti da u Blatu se organizira taj malonogometni turnir, a o svemu tome više će nam kazati i trener Stanko Marušić. Tako je, znači Blaćanski dani kreću sa 12.7. sad u petak sa malonogometnim dječjim turnirem. Evo, naš predsjednik kluba je ovdje sa mnom, znači uska suradnja, zajedno smo jači, što bi rekli. I tako funkcioniramo, alfa, omega, brata, Blata, znači sporta i kulture, i idemo korak naprijed, stepenicu još gore. Oni pokreću svoj prvi dječji malonogometni turnir u selu, znači to povijest još nije upamtila, sigurno su upisani u povijest kao mladost, mada su mali, još nisu ni svjesni da su već ušli u povijest, kao i naši folkloraši prije 15 godina. Znači, rekli smo, Hrvatski nogometni klub Biogradci po prvi puta će nastupiti i predstaviti se javnosti. I to što je najbolje, na 15 godina Hrvatskog umjetničkog kulturnog društva Biogradci Blaćani. A sa nama je sada upravo trener Stanko Marušić. Stanko, molim te, reci nam što ste pripremili, jesu dečki spremni, što mogu očekivati publika? Pa evo, prvo želim pozdraviti vas, vaše gledalce, svog prijatelja Zdenka koji je pomogao mi u svemu tome da organiziramo taj turnir, jer bez njega ne bi mogao sigurno sam, on mi je dosta tu pomogao da organiziramo turnir za djecu. Nastupat će 6 ekipa, bit će to pozivni turnir do HNK Grude, Herceg Sport, AS Međugorje, Ljuti Dolac, i mi ćemo nastupiti iz Skala, iz Sakočerina. Prvi malonogometni turnir došao je na ideju da djecu sklonimo sa ceste, da im pokažem malo sportskog duha, da vide da se može svašta u našem selu i organizirati. Malo je bilo teško iz početka, ali evo, hvala Bogu, sve ide nabolje i uz silo koje je sutradan, mislim da će biti dobro popraćeno. Definitivno to će biti velika predstava za sve, ali moramo napomenuti kako je malonogometni klub ovaj jako mlad i 30 već dečki je u toj ekipi, što je jako pozitivno, pogotovo za jedno mjesto. Pa jeste, evo, krenuli smo sa dvoje, troje je bilo na prvi put na treningu, ali taj broj se povećavao iz dana u dan jer su roditelji vidjeli i prepoznali moj rad, koji nije samo rad fizičke nego i psihičke, gdje se djeca moraju naučiti malo poštovanju. Stanko, reci nam za koje vrijeme je zakazano otvaranje turnira? Turnir je zakazan u 17.45 će biti svečano otvaranje, a prije turnira će odigrati utakmicu Mlade Nade 2012-2011. godište, a isto tako otvorit će turnir državne prvakinje Mažoretkinje Širokog Brijega. Znači, Zdenko, u subotu 13. srpnja sve počinje sa Svetom Misom kao i dosadašnjih godina. Što i kako dalje? Tako je, Sveta Misa, dakle, povodom 15. rođendana naše društva, upriličit će se u crkvi Svetog Jure u Biogradcima. Predvodit će naš župnik Frate Kurtović. Evo, sva društva su pozvana na Svetu Misu. Iza mise, dakle, pravimo povorku mimo hod od naše crkve do naše prve osmoljetke škole na centar Vitez Zdenko Bogdan, gdje će se održati manifestacija. Povorku predvode, moram napomenuti, višestokinje prvakinje Širokog Brijega, naše mažuretkinje, jer sam više puta bio svjedok njihovim nastupima i njihovoj kvaliteti rada.
sem toga, mi smo jedan grad i normalno je da radimo, usko surađujemo. Povorka od 11 Hrvatsko-kulturno-umjetničkih društava krenut će kroz Biograce i na koncu popratit će konjanici Herceg Bosne, moji prijatelji konjanici, sa 8 do 10 konja, od toga mislim da će biti dvije zaprege. Znači, uvodimo nešto i novo. Uz jednu finu prozivku naših prekrasnih voditelja, naše Franke i Marinka Karačića, koji će voditi naš program, društvo će imati jedan svečani ulazak na naš stadion i dakle, mislim da će i naše mažuretkinje imati jedan svoj javni nastup tu samom otvaranju, jednu svoju točku. I dakle, dalje kreće sve lijepo našom. Koliko kulturno-umjetničkih društava je prijavljeno? 11. Dakle, Hrvatsko kulturno-umjetničke društva, a to su neke i pjevačke skupine. Znači, 11 sa područja Bosne i Hercegovine, ima koji iz Hrvatske? Imamo pivače iz Pučke pivače iz Stabljine kod Ploča. Moram napomenuti i pozdraviti ovim putem svoje prijatelje iz Ploča, veterane Domovinskog rata, koji dolaze ove godine široka srca i spremat će večeru za naše podmoraše. Dakle, oni kuhaju svoje specijalitete. Dakle, Udruga branitelja, gdje su se naš Gojko Sušac, jedan branitelja Pločama, zadržao, počeo živjeti tu i evo, hvala mu ovim putem što je on organizirao i nije zaboravio svoje Blaćane, iako je davno dolje otišao. Znači, i to mi je dalo još jednu snagu da se silo proširi, da malo to raširimo na sve strane, zato sam ovoliko društava i primio. Jer danas je malo nezgodno doći do i nekih financija i ovoga. I ne možeš od ljudi ni tražiti, iscrpljeni su i tako dalje. I evo, sve će to završiti jednim iznenađenjem koje neću otkriti. Ja volim iznenađenja čuvati. Ne znate to, evo, ni vi, ni moj prijatelj Stanko ovdje. Čovjek ostavim za svoje mještane i svoje posjetitelje Bačinskog sila kao jedno malo iznenađenje. I na koncu, po prvi put, zabavni dio programa popratit će u Blačanskom silu moji evo, prijatelji, nedavno pjevači ovdje amateri u Širokom Brijegu, pobjednici, jer sam sudjelovao u jednom dijelu, pomagao u tom festivalu, pa sam uvidio stvarno da djeca imaju talent i trebaju pomoć. Ja kad sam krenuo u ove vode, meni nimao kao pomoć, evo što je Stanko rekao malo prije, sam kreće nešto novo. Definitivno ove mlade cure i dečki su se dosta dobro pokazali, imaju talenta yes. I vama svaka čast što ste ih ugostili, što ćete im dati mogućnost. Pošto je, kažem, publika Blaćanskog sila preširoka, od Vrgorca, Dubrovnika, Imotskog, dakle, želim i ovim mladim amaterima pružiti šansu da i ljudi malo čuju. Znači, tu je svakako naš Kristijan Penavić, kantautor, dečko koji svira, priča sa gitarom, to sam se sam i uvjerio. Tu dolazi Mateja Bazina Skočarina, isto jedan dobar anđelski glas. Zvonimir Sesar, mladi dečko, počeo prije godinu i pol dana svirati. A ja znam šta znači početi svirati, a da ti nemaš pomoć neku, jer sam i sam samouk. Pa tu su brat i sestra Ante i Mateja Zovko, znači mama mu je iz Beogradca. To glazbenu karijeru vuko do boji, to je od našeg Boleta, sin i čer. Djeca su to sudjelovali ovdje na pjevačima materima. Dolazi mi jedno moje drago dijete iz Zmijavaca. Obožava moju pjesmu Šćepan Križ i prvi put se sreli kod Tomislavgrada u jednom mjestu na manifestaciji kad me je čula da ja pjevam tu pjesmu, vidjela me uživo, tu pošao suze radosnice i onda sam dao šansu da dođe na naš festival amatera, pjevala je pjesmu Zemlja dide moga i opet će opet na Blaćanskom silu. Ona se zove Nada i baš je Nada Milardović i naravno Joker Adut na kraju, Marija Previšić iz Neuma, pobjednica ovog festivala, anđelski glas. Ja sam poslije malo zašao po njenim koncertima da vidim da je probijela i u Mišu, otvarala festivale i rado se odaziva. Dakle, što mi najdraže, a ta djeca nisu umišljena. Danas imati zvijezda, uzme mikrofon, a odvan ode u zvijezde neke plafone. Znači, to su sasvim normalna, pristojna djeca iz pristojne obitelji dolaze s anđelskim glasom.
I evo, daću ja malo ruke i glasa sa svoje strane kao Zdeno Vinjanović i uz mene je naravno moj susjed Ine Tadić i Herskočki Većari. Dakle, 15. rođendan mora se pamtiti, mora se obilježiti od konjanika, mažuretkinja, folkoraša, kuhara i vlaćana. Žao mi je, sa prikancima smo uskraćeni, taj tunel dolje na dnu Blata što je probijen, nekom je dobro došao, nama izgleda nije. Izgubili smo vodu, izgubili smo prikanac, izgubili smo sve, ali Blaćani će se srdačno dočekati sa blaćanskim vinom. Zdravica će uvijek biti spremna, tako da evo, pozvao bih vas još jedan put, dođite prvo u petak na ovaj dječji turnir gdje će se imati šta vidjeti, pokazati talenti. Tu kreće, sva priča kreće 12.7. tu kreću blaćanski dani, premještaju se 13.7. na našu obljetnicu i negdje početkom 8. mjeseca naši momci iz sela organiziraju turnir zaseoka, isto po prvi put u našim Beogradcima. Znači, vjerovatno ova 2019. je presudna godina za događanja u našem selu. Neki se preokret dogodio i hvala Bogu da ide nabolje i nadam se da će to preći u tradiciju. Evo, svi ste dobrodošli, ulaz je besplatan, slobodan, dođite, pjevajte, družite se, mi ćemo vas rado dočekati. Hvala lijepa Zdenko i vidimo se na Blaćanskom silu 2019. Oj, široki dom ti ime traje.